Pa evo, ja vas sve lijepo pozdravljam i zahvaljujem što ste došli na tiskovnu konferenciju koju smo danas zakazali zbog događanja vezano za ovu, kako kolokvijalno to zovemo, aferu Zambije, odnosno postupanje Ministarstva vanjskih i europskih poslova, konkretno ministra Grlić Radmana, a vezano za sve što se događa sa našim državljanima koji su u Zambiji trenutno na slobodi, ali pod teškim optužbama za krijumčarenje, trgovinu djecom i tako dalje. Znači, jučer smo svjedočili uistinu bizarnom postupanju ministarstva koje tvrdi da je sad odjednom temeljem izjave zambijskog dužnosnika doznalo da se radi o krivotvorenim dokumentima vezano za posvojenje. Ja ću vas sve podsjetiti da je to dio optužnice koju je Zambija podigla protiv 8 naših državljana. Pa mi nije jasno kako je ministar Grlić Radman tek sada doznao da se njih tereti da su oni posvojili djecu temeljem krivotvorenih dokumenata i baš sad je odlučio reagirati. I kaže, evo sad je to službeno. Pa jel može biti nešto službenije od optužnice koja je podignuta protiv tih jadnih ljudi koji evo sada već mjesecima su u Zambiji. Jedina razlika između optužnice i izjave zambijskog dužnosnika je što je ta izjava u Ženevi pred tijelima Ujedinjenih naroda. I to na sve to skupa, evo, svemu, cijelom tom slučaju daje jednu potpuno novu dimenziju. Sve se zbog postupanja, odnosno nedostatka pravilnog postupanja hrvatskih institucija pretvara u prvorazredni međunarodni skandal. Dakle, jedino što je ministar Grlić Radman mogao napraviti, a da pomogne tim ljudima koji su u Zambiji, je tražiti nadovjeru, odnosno pokrenuti postupak legalizacije tih dokumenata. I evo, ja sada postavljam pitanje zašto nije pokrenuo postupak legalizacije, odnosno nadovjere rješenja iz Konga o posvajanju djece. A znate zašto? Evo, ja ću vam reći zašto. Zato što jako dobro zna da su to krivotvoreni dokumenti. Znači, cijeli taj postupak i sve skupa, cijela ta afera traje već evo više od 3 mjeseca. U 3 mjeseca itekako se moglo ishoditi od Konga nadovjera tih dokumenata da su ti dokumenti pravovaljani. Kako ministar Grlić Radman misli pomoći našim ljudima koji su tamo u Zambiji tako što optužuje zambijskog dužnosnika da laže, da ne govori istinu pred tijelima UN-a? Znači, Zambija ih tereti, držala ih je u pritvoru, pred njima je suđenje, a naš ministar im pomaže tako da je optužio zambijskog dužnosnika da laže. Meni se čini da on baš ne pomaže previše njima, ali očigledno je da štiti nekoga drugoga i pitanje je koga on to štiti, do kada ga misli štititi i zašto to radi. Na taj način definitivno ne pomaže hrvatskim građanima. Osim toga da je trebalo, znači, pokrenuti tu nadovjeru i to je jedini način kako bi se moglo pomoći i utvrditi da je da su ti dokumenti pravovaljani, naše ministarstvo bi trebalo postupati i na način kao što to tvrdi povjerenica Europske komisije, a ona je prošli tjedan na plenarnoj sjednici utvrdila da sva posvajanja iz država, neovisno jesu li one potpisnice Haške konvencije ili nisu, moraju biti sukladno Haškoj konvenciji. To su kod nas zanemarili i sudovi i nadležno ministarstvo. Pa ako se pitamo koga štiti, štiti definitivno njih koji nisu radili onako kako su trebali unazad 10 godina. Ali isto tako zanemarili su i ovu izjavu Ujedinjenih naroda koju vam mogu i podijeliti. Imamo nekoliko primjeraka. Znači, to je izjava 2 odbora Ujedinjenih naroda koji se bave ilegalnim posvajanjima koje oni karakteriziraju biti kao trgovinu djecom. Znači, tu je navedeno apsolutno sve što država mora napraviti kada dozna da je bilo ilegalnih posvajanja iz trećih zemalja. Ne samo, znači, da nadležna ministarstva ignoriraju zaključke odbora koji inače nisu isisani iz maloga prsta,
nego su ti zaključci upravo temeljeni na ovim međunarodnim dokumentima i konvencijama, nego ignorira dokumente Ujedinjenih naroda. I zato je sporna izjava zambijskog dužnosnika jučer pred odborom Ujedinjenih naroda. Zato što je evidentno da hrvatska ministarstva ignoriraju sve ono što su trebala napraviti. Umjesto da istraže, umjesto da sankcioniraju, umjesto da vode evidenciju o svim tim posvajanjima, oni su odlučili sve relativizirati, zataškavati i vode se principom omerte. Čemu i zašto? Ponaša li se tako pravna država? Ne ponaša. Ponašaju li se tako članice Europske unije? Sjetite se Belgije, sjetite se Italije. Nijedna se nije ovako ponašala. I stoga na kraju ću samo reći, ukoliko se uistinu ovo nastavi, jer ovo uistinu više nema smisla, sada nas sramote, ne pred hrvatskom javnošću, oni nas sramote pred Ujedinjenim narodima jer se ponašaju mimo svih konvencija Ujedinjenih naroda, mimo svega onoga što govori Evropska komisija, mimo svega onoga što propisuje Haška konvencija. Biću prisiljena, sukladno upravo ovoj odluci Ujedinjenih naroda, tražiti da se formira neovisno tijelo koje će to istražiti. Sada imamo samo izjavu ministra Božinovića da to istražuju USKOK i MUP. Pa koliko dugo oni to misle istraživati? Znači, mi nemamo nikakvu povratnu informaciju, imamo ministra Grlić Radmana koji bolje da ništa ne radi, jer ne pomaže tim ljudima koji su dolje u vrlo nezgodnoj situaciji, štiti nekoga koga ne znamo, ali definitivno ne pomaže njima. Optužuje zambijskog dužnosnika da laže, i to pred Ujedinjenim narodima. Ne pokreće postupak nad ovjere dokumenata, jer vrlo dobro zna da su dokumenti krivotvoreni. I u konačnici ne istražuje što se sve događalo zadnjih 10 godina. Jedino što znamo zahvaljujući medijima koji su odradili lavovski dio posla, koji su istražili tu slagalicu u fragmentima i manje više ona je složena. Nažalost, niko se ne usudi reći ono što je bjelodano, a to je da je međunarodni lanac krijumčara djecom, odnosno trgovine djecom, jedan krak išao preko Hrvatske i to dugih 10 godina. To neće riješiti ova njihova omerta, ovaj zakon šutnje, to neće riješiti njihovo relativiziranje, to neće riješiti njihovo zataškavanje, već upravo ovo što propisuju Ujedinjeni narodi da trebaju napraviti. Još jednom ponavljam, ukoliko ne počnu konkretno nešto raditi, tražit ću da se formira neovisno povjerenstvo koje će to istražiti. Hvala. Ko bi bio u tom neovisnom tijelu ako Hrvatska ima stručnjake, ima ljude koji su uistinu na području ljudskih prava, zaštite djece, obiteljskog prava itekako kompetentni i oni moraju biti u tom tijelu. Kažete da oni nekoga štite, koga bi oni zapravo mogli štititi, o kome se onda zapravo radi? O nekim posvojiteljima, o hrvatskom pravosuđu koje je žmirilo neko treći? Očigledno je znači da hrvatsko pravosuđe, da suci nisu radili, pa to je uostalom rekao i predsjednik Vrhovnog suda, ovo su sad njegove riječi, ja ću ga citirati, on je rekao nije sve bilo lege artis, ali ne bi sad trebali inzistirati na tome, jel? Oni su kao radili u najboljoj vjeri. Suci ili rade po zakonu ili ne rade po zakonu, oni nemaju šta raditi u najboljoj vjeri, nego moraju poštivati zakone. Koga štite? Ha, vjerojatno malo veće ribe. Znači, vidimo sada po onome što je rekla povjerenica Europske komisije prošli tjedan na plenarnoj sjednici, da je Hrvatska cijelo vrijeme kod međudržavnih posvojenja trebala postupati sukladno Haškoj konvenciji. Neovisno jesu li države iz kojih djeca dolaze potpisnice ili nisu. Hrvatska to nije radila. Znači, tu je definitivno nadležno ministarstvo obitelji, rada socijalne skrbi, to su naravno sudovi. Malo je šira priča, a nažalost, čini mi se da ne štite i ne rade u interesu tih 8 hrvatskih državljana
koji su tamo pod vrlo teškim optužbama, nego uistinu ovdje štite ljude koji nisu postupali sukladno zakonu, neovisno radili se o djelatnicima ministarstava, ministrima, sucima ili možda i nekim posvojiteljima. Odbor kojim ste vi na čelu sada već prije nekoliko mjeseci je izglasao jedan zaključak, je li se dogodilo da je ikada itko to nešto to razmotrio ili vama nešto javio uzrat? Jedan dobar dio zaključaka se usvojio, ja to moram napomenuti, ali onaj ključni, a to je da se napravi revizija, ustanovi uopće gdje su djeca, jer mi trenutno, znači, ne znamo ni koliko te djece ima u Hrvatskoj, to se cijelo vrijeme ignorira, to se cijelo vrijeme relativizira, a službeni nekakav dopis od ministarstva nismo dobili, osim izjava u medijima gdje se to kategorički odbija, ništa drugo nemamo. Naravno, naši zaključci nisu obavezujući, nažalost, jel? Pa se onda izvršna vlast može tako ponašati. Ali ono što mene čudi, zašto ignoriraju ono što propisuju Ujedinjeni narodi, zašto ignoriraju ono što govore povjerenici Evropske komisije, ajde ako već ignoriraju saborski odbor ovdje, jel? Što isto nije u redu, ali zašto ignoriraju i sve one koje inače slijepo slušaju.